Deveto od stvari koje uvode čovjeka u džennet jeste, braćo, da ostavi raspravu, laž i da poboljša svoj ahlak. Hadis o tome zabilježi imam Ebu Davud i njegovim putem ga, istim lancem ga bilježi imam Al-Bejhaqi u svome sunenu, od Ebu Umame, da je poslanik, sal sal me rekao, ko mi garantuje ili ko ostavi raspravu, ja mu, kaže, garantujem jedan džennetski predio. Mjesto u džennetskom predijelu. Kaže, ko ostavi laž, taman u šali, garantujem mu u srednjem dijelu dženneta mjesto. A kaže, ko poboljša svoj ahlak, kaže, garantujem mu mjesto u najvećim predijelima dženneta. Lijep ahlak. Lijep ahlak je odlika muslimana. Musliman nije taj koji je ovaj koji ljude proklinje, koji ljude grdi, koji na ljude nasrće, na njihovu čast. Ne, musliman je čovjek koji oprašta ljudima i vi znate da je poslanik, sal sam, kad su došli ljudi kod muslima, hadis, da su došli ljudi i kažu, Allaho poslanice, kada ćeš doviti protiv ovih mušrika? Vidiš šta nam rade? Dovi protiv njih, kaže, lem uba'ath la'anan u innama bu'istu rahmetan, kaže, ja nisam poslan da proklinjem, nego sam poslan kao milost ljudima. I mušricima, gdje i mušricima je poslan kao milost. Svima. Pa je to svojstvo mu'mina. To je uputa poslanika, sa osvijem da čovjek bude blag, prema, da svoj ahlak promijeni. Jer je, braćo, čovjekov ahlak, to je sastavni dio njegove vjere. Ljudi neće ulaziti u vjeru nego preko lijepog ahlaka. Ljude ne zanima koliko ti ibadeštiš po noći. Niti koliko imetka imaš, niti kakav si ti vjernik, ni koliko si puta obavio hađ. Njega zanima kako se ti ophodiš prema njemu. Je li tako? Mene zanima da li moj komšija cijelo večer klanja ili gleda televizor. Koliko me zanima kako se ophodi prema meni kao šta? Prema komšiji. A i njega isto tako. Taj tvoj ibadet, to je vezano za tebe. Ali tvoj odnos prema meni mora biti korektan. A to se tiče ahlaka čovjekovog. I zato je rekao poslanik, sa osam, najbolji su vjernici oni koji imaju najljepši ahlak.